Dobro, evo, mi ćemo započeti sa našim zadnjim govorom na ovom današnjem posebnom sastanku. Uvešće nas himna pod rednim brojem 32. Znači, himna 32, nakon koje ćemo se pomoliti. Presveto ime Jehova. Hvala ti na toj iznimnoj prednosti, za nas i nužnosti, ne samo prednosti, da možemo kroz molitvu doći pred tebe kada god poželimo, u svakom trenutku, bilo noći, bilo dana, a posebno kada smo ovako svi zajedno, Oče, kao grupa, mi se sada približavamo tebi, dolazimo pred tvoje prijestolje, klanjamo se pred Tobom, sveče Izraelu, i molimo za sveti duh Tvoj, da otvoriš naše umove i naša srca učiniš prijemljivima za pouku koja za nas slijedi. Mi te molimo da nam pomogneš da uvidimo kako ispunjenje proročanstava danas treba utjecati na naše nade, kako to treba djelovati na nas, na naš svakodnevni život i na ono što je pred nama.
To je sve živa stvarnost, oče. Mi vidimo pred svojim očima kako se tvoja riječ ispunjava. To je zaista nešto što mi nekada naprosto ostanemo bez daha. I naravno da jesmo i zabrinuti, oče. Baš kao što je tvoj dragi sin sam rekao, da je žalostan do smrti, oče, dok se ne završi to njegovo krštenje. I mi jednako tako smo zabrinuti, isto tako, oče, jesmo, zabrinuti smo do smrti, oče, tjeskodno zabrinuti za sebe, sa strahom i drhtanjem radimo na svojem spasenju. Kad zaista gledamo na sebe, drhtimo, a kad gledamo na tebe, onda dobijemo potrebnu snagu. I sada evo mi se istako onda osvrćemo na tebe i molimo tebe za pomoć. Ohrabri nas sada oče kroz ovaj dio programa, kroz ovaj govor koji slijedi. Ojačaj, osnaži, okrijepi i podigni osobi na noge oče da zaista uspješno dovršimo ovu utrku koja samo što nije došla kraju. Ciljna linija se već vidi. Mi ju već vidimo. Mi već vidimo goru Sion. Sad smo pjevali ovoj prekrasnoj pjesmi, oče, o tom veličanstvenom izgledu. Molimo te usliši za ovu molitvu od sviju nas ovdje okupljenih pred tobom, oče, ovoj molitvi preko našega veličanstvenog učitelja, našeg starijeg brata, predvodnika našega spasenja, Isusa Krista. Amen. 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 Evo onda, mi ćemo sad, dragi moji, govoriti o jednoj jako zanimljivoj temi. Utjecaj današnjeg ispunjenja proročanstva na naše nade. Znači, utjecaj današnjeg ispunjenja proročanstava na naše nade. Razmišljajući o temi ovog govora, bio mi je pao na pamet jedan redak iz Svetog pisma, a koji je većini vas poznat, iz Luke 21:28 redak, gdje stoji: a kada se sve to počne događati, tada pogledajte gore i podignite glave, jer se približilo vaše otkupljenje. Da, u principu to je ono što ispunjenje proročanstva čini sa nama. Mi podižemo pogled, znači ne da spuštamo glave, mi podižemo pogled, podignemo svoje glave, shvaćajući da to znači da se naše izbavljenje bliži. Postoji jedna riječ koja pokriva ovo, a to je nada. Nada da je oslobođenje crkve od zemaljskih uvjeta blizu. Evo, pjevali smo o tome, braće i sestre, ovoj ugodnoj himni, prekrasnoj. Ali, vjerojatno ste primijetili kao ja, da ova naša tema ne sadrži riječ nada u jednini. Znači, ono, nada koja se odnosi na jednu određenu stvar koje se nada, nego tema je utjecaj današnjeg ispunjenja proročanstva na naše nade. Znači, u množini. E, ne nada, nego nade. Naglasak na E. I mislim da je ovo vrlo prikladno. Zašto? Pa mi kao Gospodinov narod imamo nadu u mnoge stvari. Je li tako? Ne samo jednu. I sada ćemo onda ovu temu tretirati sa ovog stajališta. Da je znači ispunjenje proročanstava poistovjećeno sa jasnom nadom da će se nešto dogoditi kasnije. Možda neće poslužiti nikakvoj svrsi, dragi moji, pokušati složiti ispunjenje različitih proročanstava određenim redoslijedom. I
odgovarajuće aspekte nade identificirane sa svakim ispunjenjem. Tako da nećemo onda ovom prilikom pokušavati bilo koji određeni redoslijed, već ćemo ih uzeti onako kako nam se pojave u mislima, u našem umu. Prvo proročanstvo za koje nam se čini da ima logičnu prednost nad svima ostalima nalazi se u Mateju 24, reci 44 do 47 i Luka 12, reci 42 do 44. Mi smo prošle nedelje imali propovjed cijelu o tome, ako se sjećate. Naime, ovo proročanstvo ima veze sa Gospodinovim obećanjem da će pri svom drugom dolasku, šta napraviti? Izabrati posebnog slugu, postaviti ga za glavnog upravitelja nad svim svojim dobrima, i imenovati ovog slugu da daje Gospodinovom narodu njihov dio hrane u pravo vrijeme. Ispunjenje ovog proročanstva, dragi moji, tako je jasno da ne može biti pogreške. Brat Rasel je živio u vrijeme kada se naš Gospodin vratio 1874. godine. I kada proučavamo njegovu službu i odgovornosti koje su mu bile stavljene na rame, da kažem tako, te zapažamo njegovo razumijevanje biblijskih istina, prepoznajemo da je on doista bio taj poseban, mudar i vjeran sluga. Imao je punu odgovornost nad svim Gospodnjim dijelom, na svjetskoj razini. Stoga je stvarno bio glavni upravitelj nad svim Gospodnjim dobrima. Također je bio upravitelj nad svim Gospodnjim dobrima u drugom smislu, a to je bilo njegovo razumijevanje svih zamršenih detalja božanskog plana. Zamršenih detalja Duha Svetoga koji se odnose na kršćanski život i bivanje u Božjoj službi. I posljednje, ali ne manje važno, njegovo razumijevanje važnih i zamršenih detalja proročanstava prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Ali kakve to veze ima sa jednim od aspekata nade koju imamo kao rezultat gledanja ispunjenja ovog proročanstva? To je ovo. Kroz službu našeg pastora dobivamo hranu u pravo vrijeme. Čemu služi hrana? To je za našu prehranu, kao novih stvorenja. E, sada ovdje, dragi moji, ulazi element nade. Kako tu ulazi element nade? Pa naime, dragi moji, ako jedemo ovu duhovnu hranu, rastit ćemo jaki u umu i srcu, i ako to vjerno držimo do samog kraja našeg puta ovdje na zemlji, bit ćemo prihvatljivi Otcu. I imat ćemo nadu da ćemo biti prihvatljivi kada prijeđemo sa onu stranu zastora Otcu. I naš će Gospodin priznati naše ime pred svetim anđelima i pred Otcem. I imat ćemo slavni udio u prvom uskrsnuću. Kakve li nade, povezane sa ispunjenjem ovog proročanstva. Šta vidite? Nevjerovatno, stvarno. Slučajno sam potražio riječ hrana u ovoj Strongovoj konkordanciji i ona znači prehrambena namirnica. Dakle, tome služi hrana u pravo vrijeme.
da nas hrani kao nova stvorenja. Ista se riječ koristi u Hebrejima 5, redak 14. Tamo kaže Pavao, a za zrele je tvrda hrana, za one koji imaju navikom izvježbana osjetila za razlučivanje i dobra i zla. Prije nego nastavimo s našom temom, željeli smo citirati nekoliko redaka. Samo kratko, što bi se da pomiješalo ovoga. Dobro. Znači, citirat ćemo nekoliko ovoga redaka našeg pastora o našem stavu prema otkrivenom proročanstvu. Na 17. stranici drugog sveska pastor je ovako napisao. Oni kojima je dopušteno vidjeti Božju veliku kartu vijekova, koja tako jasno prikazuje uredan raspored, dubok dizajn i prekrasan opseg božanskog plana, trebali bi željeti otkriti sve što bi Bogu bilo drago otkriti u vezi sa njegovim vremenima i razdobljima. Vjerna djeca Božja žude znati kada će doći kralj slave i kada će knez tame biti vezan, kada će djeca svjetla zasjeti kao sunce i tama se raspršiti, kada će sveci biti primljeni u potpuno božansko posinjenje, a stvorenje koje uzdiše oslobođeno ropstva raspadljivosti, i kada će slavni karakter našeg nebeskog Oca biti potpuno otkriven zapanjenom svijetu, uzrokujući da svi koji ljube pravednost rignu svoja srca u obožavanju i ljubavi i poslušnosti. I kaže na kraju pastor, biti lišen takvih želja ukazuje na nedostatak interesa i cijenjenja Božjih planova. Kraj citata. Drugo proročanstvo koje ćemo razmotriti odnosi se na nešto o čemu smo danas proučavali u trećem svesku, o čemu isto vidjeli ste sami svjedoči piramida, isto tako, jel? A to su vremena pogana. I baš kad sam prije nekog vremena proučavao posebno ovu temu, moram zaista priznati da sam bio zanimljen duhom našeg pastora koji je sa poštovanjem ispitivao riječ Božju. Da sazna što je Bogu bilo drago otkriti svojim svecima. Sa samo nekoliko starozavjetnih biblijskih redaka, naš je pastor pažljivo proučavao i došao do zaključka da je Božja namjera bila dopustiti nežidovsku vladavinu u razdoblju od 2520 godina, a konačni datum je izračunat kao 1914. godina. Kada je 1914. započeo prvi svjetski rat, predviđanje je bilo potvrđeno. I velika je bila radost Božjeg naroda zbog ovog dokaza ispunjenja proročanstva. Naime, trebala su postojati četiri univerzalna poganska carstva, počevši od Babilona, onda nakon Babilona Medo-Perzija, Grčka,
i Grčku je naslijedio Rim. Prema Danielu 2, redak 44. U danima ovih kraljeva Bog nebeski će uspostaviti vlastito kraljevstvo. Godine 1874. Božji se pomazanik vratio s neba, a prema prispodobi o plemiću koji odlazi u daleku zemlju, plemić se trebao vratiti sa kraljevstvom. I onda je 1874. godine Krist ustao na gori Sion, a 1914. kraljevstvo je u Kristovoj osobi udarilo kip u njegove noge. Ovdje primjećujemo riječi iz Daniela 2, reci 34 i 35. Znači Daniel 2, reci 34 i 35. Ti si promatrao, sve dok se nije odvalio kamen, bez da ga je ruka dodirnula, koji je udario kip u stopala njegova, koja su bila od željeza i gline, te ih smrskala. Tada je zajedno bilo smrskano željezo, glina, mijed, srebro i zlato i sve je postalo, kaže, kao pljeva na ljetnim gumnima i vjetar ih je odnio da im se mjesta više nije našlo. A kamen koji je udario kip postao je velika gora te je napunila svu zemlju. Nada koja se rađa u našim srcima, dragi moji, gledajući ispunjenje proročanstva o kraju vremena pogana, usredotočena je na posljednje riječi koje smo upravo citirali. Kamen koji udari u kip, to je njegova stopala, postade velika gora i ispuni svu zemlju. Da, imamo nadu koja zadovoljava dušu, da će Božje kraljevstvo koje je udarilo lik pogana postati velika gora i da ćemo imati novo nebo i novu zemlju u kojima prebiva pravednost. Zanimljivo je primijetiti način izražavanja koji je naš pastor koristio u vezi sa krajem vremena pogana i Prvog svjetskog rata. U članku pod naslovom Sadašnja dužnost i privilegija svetih u kuli od 15. veljače 1915. koji se nalazi na pretisku stranice 5631-2, nalazimo niz izjava koje jasno pokazuju ovoga pastoru u to vrijeme da je kraljevstvo tada već bilo u akciji rušeći narode. To je počelo od 1914. znači sa Prvim svjetskim ratom, jel? I onda on to piše 1915. jel? Citiram, evo jedno citata iz tog članka. Kaže, ali mi ovdje ne vidimo ništa što bi bilo u suprotnosti s mišlju da je sadašnje udaranje naroda pod kontrolom kraljevstva. Činjenica da su neki od članova kraljevske klase još uvijek u tijelu uopće ne govori protiv ove misli. Vidimo kako se kraljevstva ovoga svijeta sada razbijaju u komadiće. I kaže on, očekujemo da vidimo nastavak procesa dok se potpuno ne samelju u prah. Postaće kao pljeva na ljetnom gumnu i vjetar će ih odnijeti. Tada ih više neće biti. Daniel 2, redak 35. Ovo je prvi odlomak na toj reprint stranici 5632. Onda u sljedećem odlomku nalazimo druge zanimljive izraze. On kaže ovako. Naša je misao da bismo trebali iz dana u dan tražiti nove dokaze da su vremena pogana završila i da je Božje kraljevstvo započelo svoje djelovanje. Očekujemo vidjeti višestruke dokaze moći kraljevstva
Iako je svijet neće prepoznati kao takvu, sve dok se ne manifestira u plamenoj vatri anarhije, koja je još uvijek u budućnosti. Sadašnji korak je rat naroda. Sljedeći korak bit će socijalizam. Pa se što je pisao još 1915. Još nije bila autonomska revolucija. A on spominje uspon socijalizma. Što vi mislite? Sljedeći korak, kaže, bit će socijalizam. Pokušaj socijalizma među ljudima. Zatim, pazite ovo, zatim, znači znamo da će propast socijalizam, zatim će postupno nastupiti treći korak, anarhija. To je sad što je pred nama. Kada će ova simbolična vatra prevladati, tada će svijet shvatiti što im sada pokušavamo reći. Naime, da Božje kraljevstvo preuzima kontrolu i da su ove različite demonstracije dokaz da naš gospodin preuzima svoju veliku moć. To je napisao pastor tamo. Onda sljedeći odlomak, to je treći, sadrži još nekoliko riječi od posebnog interesa. 2520 godina poganske vladavine je prošlost i oni se sada moraju podvrgnuti potpunom rušenju. Očekujemo da će se posao njihovog slamanja postojano nastaviti do potpunog završetka. Mi smo usred toga, dragi moji. Mi smo usred toga. Sljedeći odlomak također sadrži vrlo zanimljive izraze. On kaže, kada je zatrubila sedma truba, Mesija je trebao preuzeti svoju veliku moć i vladavinu. Ta truba sada svira. Narodi se razgnjeviše i dođe gnjev tvoj. Otkrivenje 11.18. Zacijelo su narodi sada ljubi. I ovom je ratu dopušteno da se dogodi od prilike na kraju vremena pogana u odgovarajuće vrijeme, kada će oni biti razbijeni na komade željeznom palicom željezne vladavine. Psalam 2.6-12. Naša je procjena, kaže pastor, da ćemo više, pazite ovo, da ćemo više vidjeti ovu željeznu vladavinu i njen razbijajući utjecaj ne samo na narode, nego i na društvo u cjelini. Govorili smo prije sastanka kako se sve raspada. Kraljevstvo radi svoj posao. Sve uništeno. Sve razbija. Narode i društvo u cjelini. Tako je naša nada sada oduševljena idejom, braćo i sestre, konceptom da stari poredak da ga uništava moć kraljevstva. Znači, moć kraljevstva uništava sadašnji stari poredak i da će u dogledno vrijeme ovo kraljevstvo ispuniti cijelu zemlju vladavinom pravednosti. Želja svih naroda, tako je opisano u Hagaju, 2, redak 7, kaže, doći će žudnja svih naroda. To je žudnja. Važno je, braće i sestre, stalno imati na umu da kada govorimo o kraju vremena pogana, imamo posla sa konačnim univerzalnim carstvom Danielove vizije. Naime, rimskim carstvom. A rimsko carstvo je stvar prošlosti. Ne postoji univerzalna vlast iz grada Rima. Sljedeće proročanstvo koje ćemo razmotriti je zemljin veliki jubilej. Ponovno smo, vjerujte, zadivljeni duhovnom percepcijom našeg voljenog pastora. Nalazimo vremenski element tipa jubileja, razmotren u drugom svesku studija Svetog pisma,
pokazujući na 1874. kao početnu godinu 1000-godišnjeg jubileja. Nekolicina naše braće, koji su inače vješti u radu na računalima, su nam skrenuli pozornost da je 1874. dokazana izvan svake sumnje kao jedini datum koji bi odgovarao svim zahtjevima u određivanju točnog datuma antitipskog ili većeg jubileja. Danas vidimo ispunjenje praslike jubileja. Cijelo čovječanstvo je u uznemirenosti oko svojih prava. I mnogo je munja i tutnjave grmljavine u vezi sa ovom uzbunom. Godinama je jedan naš brat imao naviku izrezivanja stavki koje bi dokazale da smo u samom jeku ispunjenja proročanstva. Imala je posebno jednu koja je u obliku karikature datirana još u rujnu 1960. I bile su prikazane dvije ljudske figure, ali glave predstavljaju dvije glavne političke stranke. Jedan je imao glavu magarca, a drugi je imao glavu slona, predstavljajući, kao što znamo, demokratsku stranku, a drugi republikansku stranku, tamo u Americi. Ove dvije figure stoje za stolom, prekriveni nizom papira sa napisom mješavina stare političke kampanje. Dvije se figure zabrinuto gledaju i postavlja se pitanje: čujete li trubu? Iznad njihovih glava i donekle u pozadini je truba. I iz te trube dopire glasan zvuk. Svjetska revolucija! Braće i sestre, koliko je ovo značajno nama samima kao stražarima. Da, postoji svjetska revolucija. Stari koncepti se ispituju i odbacuju s nasiljem. To se sada događa. Ponovit ću još jednom. Stari koncepti se ispituju i odbacuju s nasiljem. Samo tijekom ove COVID krize, ja sam skoro svaki dan, vjerujte mi, možete vjerati ili nećete, ja sam imao prilike svaki dan, makar jednom, čuti riječ revolucija. Prateći razne medije, otvore alternativne, gdje su ljudi otvoreno govorili o revoluciji. A ni sada, vjerujte, ne manjka ta riječ, stalno se to sluša o tome. Čak i u Rusiji, vidite, čak i u Rusiji mladi ljudi su uznemireni. I cijeli svijet je potresen zvukom jubilejske trube, to je truba slobode. E sad, kakav učinak to ima ispunjenje toga, te praslike sad u naše vrijeme? Kakav učinak to ima na nas sa stajališta nade? Braće i sestre, i mi možemo, prije početka sastanka smo razgovarali o svemu tome, možemo vidjeti, tu nepravdu i nejednakosti, prepoznamo to svi. I ljudi vape za ispravljanjem ovih nejednakih ljudskih uvjeta. Duž cijele linije tuča pada razornom snagom i ništa neće izbjeći oluju, vjerujte. Sva četiri aspekta ljudskih nastojanja i odnosa, to su ona četiri ugla zemaljska iz otkrivenja 7, politički, financijski, društveni i vjerski svijet je u preokretu. Zato smo rekli, i što sam vam prenio tu informaciju, da sve više braće koji su stvarno stražari, koji prate ispunjenje proročanstva, događaje u svijetu proročanstva,
izgleda kao da su četiri vjetra, izgleda, kažem, nećemo što 100% tvrditi, pokazat će vrijeme, ali izgleda da su ti vjetrovi pušteni. Dakle, sada imamo nadu da dok istina o svim temama iznosi skrivene stvari na vidjelo, na kraju će to dovesti do novog poretka, kada će spoznaja Gospodnja prekriti zemlju kao što vode pokrivaju dubine i konačno će istina triumfirati i čovječanstvo će imati čisti jezik prema Sefaniji 3, reci 8 i 9. To je samo istina, čisti jezik, to je samo istina. Znači, imaće čisti jezik, samu istinu, za uputiti ih i cijelo čovječanstvo će biti dovedeno do spoznaje istine i svi voljni i poslušni će biti dovedeni da, do toga da služe Jehovi Bogu jednodušno. Kakva je to, zaista možemo reći, uzbudljiva i divna nada. Sljedeće proročanstvo koje ćemo razmotriti nalazi se zapisano u Malahiji 4, reci 5 i 6. Znači Malahija 4, reci 5 i 6. Gdje stoji, evo ja ću vam poslati Ilija, Iliju proroka, prije nego što dođe veliki i strašni dan Gospodnji. On će obratiti srca očeva k djeci i srca djece k njihovim očevima, da ne dođem i ne udarim zemlju prokletstvom. Ponovno smo zadivljeni, vjerujte, duhovnom percepcijom onoga koga je Gospodin izabrao da otkrije značenje ovog proročanstva za nas. Klasa Ilije, Krist u tijelu, je propovijedala poruku pravednosti u svijetu i da je svijet bio u ispravnom stanju srca, došlo bi do reformacije i okretanja da se vrši Božja volja na zemlji. Ali to nije bilo slučaj. I kao rezultat toga vidimo što? Vidimo kako veliko vrijeme nevolje bijesni cijelom zemljom i postaje sve teže kako godine prolaze. Znači, prokletstvo je udavilo zemlju. To jest, on je udario zemlju prokletstvom. Razumijevanjem predodžbenog značaja Ilije, ukazujući unaprijed na veliko djelo većeg Ilije u milenijskom dobu, imamo snažnu nadu, braće i sestre, da ćemo imati udio s našim Gospodinom kao članovi klase Ilije. Naš Gospodin glava, a mi sami članovi tijela, da nastavimo dijelo reformacije i blagoslivljanja za uzdišuće stvorenje. Kakva je to nada razmišljati o tome da smo povezani s našim Gospodinom u oslobađanju čovječanstva od osude na smrt i zatim ih odgajamo putem sudova svemu što je izgubljeno u Adamu. Podižemo ih u to stanje. Kako se radujemo ovom izgledu o kojem smo i pjevali u uvodnoj himni. I kako su naše čežnje zadovoljene da će jadno stvorenje koje uzdiše uskoro vidjeti očitovanje sinova Božjih i biti izbavljeno iz svog javnog stanja. Sljedeće proročanstvo koje ćemo razmotriti nalazi se zapisano u drugoj Solunjanima 2, treći redak. Druga Solunjanima 2, treći redak. Ne, kaže, nitko neka vas ne zavede, ni na koji način, jer taj dan, znači milenijski dan, Kristov dan, tisućgodišnje kraljevstvo, neće doći ako prvo ne dođe do otpadanja i ne otkrije se čovjek grijeha, sin propasti. Kako smo zahvalni što nam je dano razumijevanje ovog proročanstva i što znamo tko je taj čovjek grijeha, tko je pravi antikrist. Nedavno su neka naša braća
imali zadovoljstvo biti prisutni kada je prikazan film o ponovnom okupljanju Izraela. Operator je u to vrijeme bio crkveni svećenik. Bili su oduševljeni recima koji su citirani u vezi sa povratkom Izraela u zemlju koja im je obećana. E sad, nakon što je prezentacija bila gotova, ovaj svećenik je dao niz svojih primjedbi, jel? A jedna od njih je bila njegovo očekivanje Antikrista. Ono što je on zapravo imao na umu, braća nisu mogli biti sigurni, ali jedna stvar koju su sigurno znali, a to je da on nije znao da je papinstvo Antikrist. A kaže jedan od naše braće, a ja sam, jel, milošću Božjom znao, rekao je jedan od naše braće. Još jedna stvar mi također bila vrlo impresivna, pokazujući koliko smo stvarno, braće i sestre, bogato povlašteni, kaže jedan od te braće. Kaže, pitao sam tog svećenika koja je bila svrha prikazivanja filma, odnosno što je njegova grupa imala na umu. Njegov je odgovor bio da smatraju šta? Da moraju evangelizirati Židove za Krista, pridobiti Židove za Krista. Bio je u potpunom neznanju o Pavlovim riječima iz Rimljanima 11.25. redak, da se, kako piše, da se djelomično slijepilo dogodilo Izraelu dok ne uđe punina pogana. Ovaj brat veli, kaže, imajući istinu, znali smo da nije Božji plan da pokušamo obratiti Izrael kao naciju da sada prihvati Krista kao svog Mesiju. Ne. Mi čekamo ovo zadovoljstvo kada puni broj Krista bude bio izabran i proslavljen i kraljevstvo bude bilo u punom djelovanju, u punom pogonu. Ali, sada što se tiče naše nade, braće i sestre, kao rezultat razumijevanja identiteta čovjeka grijeha, imamo nadu da će ovaj čovjek grijeha na kraju biti progutan, proždrt, blistavim sjajem prisutnosti Kristove i da će pravi Krist biti prepoznat i da će uspostaviti kraljevstvo pravednosti na zemlji, koje će zauzeti mjesto kraljevstva papinstva koje je uspostavljeno na temeljima sotonskih laži i prijevare svijeta. I možemo vidjeti, braćo i sestre, žestoko gorenje vremena nevolje i da, vjerujte, da papinstvo osjeća intenzivnu vrućinu i da njegov vlastiti narod jede njegovo meso. A sad ću vam to u nastavku i dokazati. Naime, mnogo je knjiga danas koje otkrivaju skrivene stvari o papinstvu. Pogledajte neke od njih. Jedna je od Danila Callahana, nosi naslov Um katoličkog laika, to je ova tu, Daniel Callahan. Na prednjoj strani te knjige nalaze se ove riječi. Citiram. Zbunjeni biskup, zbunjeni svećenici, nesigurni laici i svi koji su zainteresirani za sadašnje raspoloženje crkve u Americi mogu naučiti iz ovog svjetska. Onda druga knjiga vam je pod naslovom Suvremeni svećenik gleda svoju zastarjelu crkvu. To je ova tu knjiga od Jamesa Kavanova. Otac, to je svećenik napisao, otac James Kavana. A onda treći je, to je tu, Vatikansko carstvo, Nino Lobelo. A na omotu su ove riječi. Autoritativan izvještaj koji otkriva Vatikan kao nervno središte velikih financija i prodire u tajnost papinskog bogatstva.
Jedno, braćo i sestre, od najuzbudljivijih proročanstava odnosi se na obnovu Izraela i njihovu obećanu zemlju. Naravno, obnova Izraela prorečena je u mnogim tekstovima koji se nalaze u Starom Zavjetu. E, uzmali smo Jeremija 16. poglavlje 14. i 15. redak kao dobar primjer toga. Znači, Jeremija 16. reci 14. i 15. kaže ovako, citiram. Stoga, evo, dolaze dani, govori Gospod, da se više neće govoriti tako mi života Gospodnjeg, koji je sinove Izraelove izveo iz zemlje Egipatske, nego tako mi života Gospodnjeg, koji je sinove Izraelove izveo iz zemlje sjeverne i iz svih zemalja kamo ih je bio prognao. A ja ću ih vratiti u zemlju njihovu, što sam je dao očevima njihovim. Vidimo, braće i sestre, pred svojim očima da se ovo događa, sve ovo. I to nam daje nadu u pogledu budućih stvari prorečenih Izraelu. Ovu nadu je tako dobro izrazio Izaija, drugo poglavlje, reci 1-4. Izaija 2, reci 1-4. Tamo stoji ovako. Riječ koju je Izaija, sin Amozov, vidio glede Jude i Jeruzalema. I dogodit će se u posljednjim danima, ovo posebno zapazimo, posljednji dan, da će gora doma Gospodnjega, ili Jehovinog, biti utemeljena na vrhu gora i bit će uzvišena iznad brda i svi će se narodi slijevati k njoj. I mnogi će narodi poći i reći, dođite, uzađimo na goru Gospodnju, do doma Boga Jakovljeva. I On će nas poučiti svojim putevima, te ćemo hoditi stazama njegovima. Jer će iz Siona zakon izaći i riječ Gospodnja iz Jeruzalema. I On će suditi među nacijama i ukoriti mnoge narode. A oni će mačeve svoje prekovati u plugove i koplja svoja u srpove. Narod protiv naroda neće više mača dizati, niti će se više učiti ratovanju. Evo male stavke, koja je prilično ažurirana. Bivši izraelski premijer Eshkol rekao je, citiram ga, da u našoj, pazite ovo, veoma rekao, da u našoj generaciji vidimo čudo suhih kostiju koje se približavaju jedna drugoj. To je mislio na ovo proročanstvo iz Ezekijela 37. poglavlje. Rekao je da misli da su ga uspjeli opskrbiti tetivama, mesom i kožom. Ali on pita dalje, taj bivši izraelski premijer. Kaže, ali hoće li sama naša snaga biti dovoljna da u njega ulije duh života, kako bi ove suhe kosti mogle živjeti? Zanimljivo pitanje. Za me to je stvarno uzbudljivo, jel, braće i sestre. I on je rekao da će uspon Izraela biti svjetlo narodima. I mi, dragi moji, imamo prekrasnu nadu da ćemo obnoviti drevne dostojnike i postaviti ih ovdje na zemlju da djeluju kao središte obnovljenog Izraela, kroz koje će blagoslovi Gospodinovi poteći cijelom čovječanstvu kada duh i nevjesta kažu dođi i tko god hoće neka uzme vode života zabadava. Prije nego što nastavimo, htio bih vam citirati tekst posljednjeg poglavlja iz trećeg sveska studija svog pisma. Izaija 52, 7. redak. Kako su po gorama krasne noge oni koji donose radosne vijesti, koji objavljuju mir, koji donose radosne vijesti o dobrom, koji objavljuju spasenje, koji govore Sionu tvoj Bog kraljuje. U sve naše nade, draga braća i sestre, je li ikakvo čudo što sa zadovoljstvom objavljujemo ovu divnu činjenicu da se naš voljeni stariji brat vratio i sada vlada?
Postoji vrlo zanimljiva skupina proročanstava u simboličnom obliku u 14. poglavlju otkrivenja. Mjesto radnje povezano je sa jagancem koji stoji na gori Sion. Ovo je naravno slika povratka našeg gospodina i on stoji na gori Sion što je simbol njegovog postojanja u položaju kraljevske vlasti. Povezao je sa sobom 144.000 pjevača. I ti pjevači imaju ime njegovog oca napisano na svojim čelima. I ovi pjevači pjevaju kao novu pjesmu. Novu pjesmu. I nitko osim ovih pjevača nije mogao naučiti ovu pjesmu. Koristeći prijevod Dajaglot, redak 2 iz 14. poglavlja otkrivenja, vidjet ćete, nalazimo prekrasnu misao koja je za nas puna značenja, jer sudjelujemo u ispunjenju toga. Evo kako glasi drugi redak. Začuo sam zvuk s neba. A zatim nam Ivan govori kakav je taj zvuk ili kako zvuči. To je poput huke mnogih voda i poput tutnjave jakog groma. Zvuk koji sam čuo bio je kao glazba pjevača koji pjevaju i sviraju harfe. Kakva uzvišena slika pjesme istine žetve koju pjeva dio od 144.000 koji su na zemlji. Gospodin je svoj narod počastio radošću i privilegijom pjevanja najljepše pjesme koja je ikada opjevana na zemlji. Pjesme dobre vijesti božanskog plana vjekova. Zašto je zvučalo kao nova pjesma? Pa, dragi moji, pjesma Evanđelja postala je toliko pomiješana sa zbunjujućim pogreškama da više nije bila dobra glazba. Bilo je neskladnih nota, kiselih nota. A oni koji su žudjeli za istinom, htjeli su pokriti uši. Dakle, gospodin je dao da istina dođe iz novog kanala, glasnika laodicejskog razdoblja. I kakva je melodična glazba potekla od onih na zemlji koje je gospodin upotrijebio da pjevaju ovu pjesmu. Bilo je to poput zvuka mnogih voda. Izražene su različite istine, a također su mnoge različite nacionalnosti korištene od strane gospodina za navještanje poruke. I bilo je to poput zvuka velike grmljavine. Dragocjena istina nije bila, braćo i sestre, šaputana širom svijeta, nego je bila navještana velikom glasnoćom, tako da je privukla pozornost cijelog svijeta. Milijuni traktata su podijeljeni, milijuni svezaka su objavljeni i stotine novinskih propovjedi i nebrojeni javni skupovi su korišteni da se prenese poruka. A intrigantan dio svega toga bio je da je ovaj glas istine zvučao kao stvarno, kao harfisti koji sviraju harfe. Dragi moji, kada se harpa dobro svira, ona proizvodi glazbu rijetke kvalitete koja je umirujuća za naša osjetila. Ovi harfisti nisu bili oskvrnjeni sa ženama. Simbolično značenje ovog izraza je da oni koji pjevaju pjesmu čiste istine ne podržavaju nikakvu lažnu crkvu i nisu zbunjeni proturječnim doktrinama. Dakle, dragi prijatelji, vidjeli smo ispunjenje ovog proročanstva i imali smo stvarnu ulogu u tome, još uvijek imamo. Evo i sad čujete tu harfu. Sve se pred našim očima ispunjava.
I vi također ste dio toga. Jednako tako. Dio od 144.000 koji je, znači, ovdje na zemlji, pjeva ovu prekrasnu pjesmu. I velika je ta naša radost. Tu ste kako se sestra molila, ona je plakala, kad se rekla da ju uzima radost. To je ta radost. Da. E sad, dragi moji, kako to u nama stvara osjećaj nade u našim srcima? Ako smo pjevali ovu pjesmu sa Svetim Duhom te istine, tada smo zapravo primili zalog Duha. I radosno iščekujemo vrijeme kada ćemo biti rođeni od Duha i iskusiti savršeni počinak sa onu stranu zastora. Kakve ćemo pjesme tada pjevati, može se samo zamisliti. Ali Efežanima 2. poglavlje 7. redak daje nam naslutiti. Efežanima 2. redak 7. kaže da u vjekovima koji dolaze pokaže neizmjerno bogatstvo svoje milosti u dobroti prema nama u Kristu Isusu. U budućim vjekovima naš će milostivi nebeski Otac pokazati dodatno i neizmjerno bogatstvo njegove milosti u njegovoj dobroti prema nama, braćo i sestre. Bog je već bio vrlo ljubazan prema nama u svojoj milosti. I mi se radujemo našem sunasljedstvu sa Kristom u slavi, časti i besmrtnosti. Kako? Kako će to biti u dobima koja dolaze? Možemo samo nagađati. Ali možemo biti sigurni da će nas učiniti iznimno sretnima. Nastavljajući sada u 14. poglavlju Otkrivenja, nalazimo još jedan simbol. I vidio sam jednog drugog anđela, kako leti posred neba. Imao je vječno evanđelje, da bi propovjedao onima koji prebivaju na zemlji, te svakoj naciji i rodu i jeziku i narodu, govoreći snažnim glasom: bojte se Boga i dajte mu slavu, jer je došao čas suda njegova, i iskažite štovanje njemu koji je načinio nebo i zemlju i more i izvore voda. Može se činiti malo čudnim povezivati vječno evanđelje sa objavom da je došao čas Božjeg suda. Međutim, ovo je vrlo prikladno. I prikladno zašto? Jer vječno evanđelje znači dobru vijest, kao što znamo. I nije li dobra vijest da je Bog uredio da ima pravedan sudnji dan, kada će sve što je nepravedno biti otkriveno i protjerano iz zemlje konačno. I kada će cijelom čovječanstvu biti dana prilika da dođe do spoznaje istine i da mu se sudi pravedno i s ljubavlju i da dostojni budu nagrađeni radošću i vječnim životom, a nedostojni da budu uništeni iz rase zemaljske. Kad se to ispravno shvati, cijelo čovječanstvo će dočekati Božji sudnji dan. Kako je lipa misao psalma 98. 9. stih, kaže: sudit će svijetu po pravednosti i narodu po pravici. Vidjeli smo ispunjenje ovoga u naše vrijeme, dragi moji, i čak smo imali udjela, još uvijek imamo, u objavljivanju vječnog evanđelja, koje se poistovjećuje sa sudnjim danom. Ovo je jedna od karakteristika istine žetve koju imamo. Pokazalo se da je sudnji dan poželjno vrijeme za sve čija su srca ispravna i koji cijene pravednost. Što sad to
To ima veze sa stvaranjem nade u našim srcima. Pa ne samo da smo imali udjela u objavljivanju ove čiste istine, već, braćo i sestre, mi vidimo početke ovog sudnjeg dana nad narodima. A vidjeli smo početke toga u odbacivanju Babilona i odabiru kanala izvan Babilona za navještanje ili objavljivanje dragocjene istine. Budući da je to istina, radujemo se nastavku ovog sudnjeg dana, sve dok se pravednost u potpunosti ne uspostavi na zemlji, do kraja milenija, kada će svi nepravedni i ljudi i duhovna bića i Sotona biti predani uništenju druge smrti. Osmi redak 14. poglavlja glasi kako slijedi. I drugi je anđeo slijedio nakon njega, govoreći, pao je Babilon, grad velik, jer je sve narode opio vinom gnjeva bludništva svojega. Ovo je, braćo i sestre, još jedno proročanstvo koje se ispunilo u naše vrijeme. Babilon je identificiran i njegov pravi karakter je razotkriven. I došli smo do razumijevanja kako su narodi u prošlim stoljećima, prošlim vjekovima, pili vino njenog bluda. I vidjeli smo kako su pijani, oni su postali kao rezultat tog vina, jel? Vidjevši sve ovo i shvaćajući pravu situaciju, imali smo nadu, braće i sestre, nadahnutu u našim srcima da Babilon nije samo odbačen od Boga, ne, već da će biti potpuno uništen u vatri anarhije koja će zauzeti mjesto nakon što završi sadašnja revolucionarna faza zemaljskih iskustava. U vezi s ovim proročanstvom iz redka 8, strogo je upozorenje iz redaka 9 do 11 da se moramo potpuno odvojiti od zvijeri i lika zvijeri, jer ako to ne učinimo, bit ćemo prisiljeni piti vino gnjeva Božjega. Iz ovoga, dragi moji, imamo nadu da ćemo, ako se budemo držali odvojenima od onoga što je Bog osudio, imati obilan ulaz u našu baštinu sa one strane zastora. Redak 13. sadrži, vjerujte meni osobno, jednu od najradosnijih misli, nade koju možemo imati kao kršćani. Evo što kaže taj redak, znači Otkrivenje 14, redak 13. I čuo sam glas s neba, kako mi govori, zapiši. Blaženi su od sada mrtvi koji umiru u Gospodinu. Da, govori Duh, da mogu otpočinuti od svojih napora, a njihova djela ih prate, vjerujući, kao što vjerujemo da se naš Gospodin vratio iz daleke zemlje neba i da je njegovo prvo djelo bilo nagrađivanje usnulih svetaca, imamo radosnu nadu da kada završimo naš put, ne trebamo spavati kao što su to činila naša braća prije nego se naš Gospodar vratio. Kakva je ovo nada? Mi ćemo, vidite, istog trena kada, znači, završi naš put, naprosto izići iz naše sobe. Istog trena. Biblija kaže, treptaju oka, ćemo se promijeniti. Možda ćemo čak i vidjeti svoje tijelo kako leži, a mi odlazimo.
Nešto nevjerovatno, jel da? Kakva je ovo nada? To se, braćo i sestre, to se, mi to ne vidimo, ali to se događa. Se događa. Pročitajmo blagoslovljene riječi apostola Pavla. Iz prve Solunjanima 4, reci 15-18. Jer vam ovo govorimo po riječi gospodinove, da mi koji živimo i ostajemo do dolaska gospodinova, znači tu je riječ parousija, prisutnosti njegove, kaže, mi pošto nećemo preteći one koji su usnuli, jer će sam gospodin s poklikom, s glasom arkanđela i sa zvukom trube Božje sići s neba. I umrli u Kristu prvi će uskrsnuti. Zatim ćemo mi koji živimo, mi preostali, biti skupa s njima odneseni na oblacima u susret gospodinu u zrak. I tako ćemo uvijek biti s gospodinom. Stoga tješite jedan drugoga tim riječima. I to i činimo. Mi tješimo jedni druge ovim riječima. Nade. Zatim Pavlove riječi u 1. Korinčanima 15, 51. i 52. redak. Evo objavljujem vam o tajstvo. Svi nećemo usnuti. Ali svi ćemo se izmijeniti u trenutku, u treptaju oka, na posljednju trubu, jer zatrubit će i mrtvi će uskrsnuti neraspadljivi, a mi ćemo se izmijeniti. Vidite, dragi moji, dok svatko danas završava svoj put, imamo tako radosne i nade pune misli, da je takav uskrsnuo u prvom uskrsnuću, u treptaju oka i da je s gospodinom u nebeskoj slavi sa svim ostalim svetima. Ali, braće i sestre, trenutna promjena nije jedini blagoslov kojem se nadamo. Naša će djela biti gotova i naša će nas djela slijediti. Kakva nada, braće i sestre, da dok smo uključeni u dijelo kraljevstva koje nam je sada dodijelio naš gospodin, nastavit ćemo s dijelom kraljevstva kad prijeđemo s onu stranu zastora. Ovo je samo prijenos lokacije kojemu nećemo imati razloga prigovarati ili gunđati. Dobro, u ovom životu, to svi znamo, promjena mjesta u našem materijalnom djelovanju može rezultirati mnogim neugodnim promjenama, znamo se niko ne voli preseljenje, ali nije tako sa ovom našom promjenom mjesta u prvom uskrsnuću. Bićemo, vjerujte, zahvalni za promjenu lokacije. Bićemo zahvalni za ima još više u ovom prekrasnom 14. poglavlju Otkrivenja. Reci 14-16 glase kako slijedi. I pogledao sam i gle, bijel oblak, a na oblaku sjedi netko nalik sinu čovječijem. Na glavi je imao zlatan vijenac, a u ruci mu srp oštar. I drugi anđeo je izašao iz hrama, vičući snažnim glasom onomu koji je sjedio na oblaku, pošalji svoj srp i žanji, jer ti je došao čas da žanješ, jer je zrela žetva zemaljska. I onaj koji sjedi na oblaku baci srp svoj na zemlju i zemlja je bila požnjevena. Naš gospodin nam je, braće i sestre, dao prispodobu o pšenici i kukolju. Prema prispodobi pšenica i kukolj su trebali rasti zajedno do kraja doba, a zatim će gospodin dati upute žeteocima da obave posao razdvajanja. Kukolj
je trebao biti povezan u snopove za spaljivanje i pšenicu je trebalo skupiti u žitnicu. Svjedoci smo zapanjujućeg ispunjenja ovog proročanstva. Poruka o žetvi poslana je u svijet i djelovala je kao srp. Poruka je natjerala kukolj da se povuče i čvršće zaveže u svoje snopove, a pšenicu je privukla poruka i odvojila se od društva kukolja. Takvi su bili privučeni gospodinu bez ikakvih denominacijskih niti ili uzica. Takvi su osjetili snagu istine koja ih privlači Kristu kao svom otkupitelju i glavi. Sa boljim razumijevanjem takvi bi požnjeveni mogli postati inteligentniji i revniji. Gospodin je došao sjedeći na bijelom oblaku. Pitao sam se, može li bijeli oblak značiti da će njegova presuda biti povoljna za klasu pšenice koju je tražio srpom istine. I imao je zlatnu krunu na glavi, što sugerira da se vratio kao kralj. I kao takav obavljao je dijelo žetve, okupljajući posljednje članove u slavu kraljevstva sa sobom. I kakva se nada rađa u našim srcima, našim svjedočenjem ispunjenja ovog proročanstva, dragi moji. Imamo nadu da budući da smo sposobni prepoznati ispunjenje dijela žetve na sebi i na našoj braći, možemo biti uvjereni da će gospodin dovršiti dijelo naše žetve i da će nas sigurno dovesti u stanje žitnice sa one strane zastora. Svi vi, evo sad tu koji sjedite, ste kandidati za to zajedno sa mnom. Kakva je ovo nada? Kakva je, braćo i sestre, ovo nada? I kakvo zanimanje možemo onda imati za dijelo žetve koje nam je sada u rukama? Trebali bi zaista biti još revniji. Govorim sam za sebe, znate, neću za druge. Govorim sam za sebe. Još nemam biti bolji. Posljednja proročanska slika u 14. poglavlju nalazi se u recima od 17 do 20. Ona se odnosi na još jedno dijelo žetve, samo ovaj puta to nije žetva pšenice iz kukolja, već sakupljanje grozdova loze zemaljske. Ova loza je u suprotnosti sa lozom koju spominje naš gospodin Isus u Ivanu 15, u retku 5. On kaže, ja sam pravi trs. Zašto rekao ja sam pravi? Jer postoji lažni. Ja sam pravi trs, a moj otac je vinogradar. I govoreći svojim učenicima, on je rekao dalje, kaže, ja sam trs, vi ste mladice, tko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda. Plod na pravom trsu se mnogo razlikuje od ploda na grozdovima zemaljske loze. Plod proizveden na pravoj lozi su razne milosti Svetoga Duha. Ljubav, radost, mir, dugotrpljivost, blagost, dobrota, vjera, krotkost, samosladavanje i umjerenost. Kaže Pavao u Galačima 5:22, on tamo opisuje taj plod duha. Ja? Kaže, protiv takvih nema zakona. Ali plod zemaljske loze je toliko različit. Svi, danas smo o tome isto pričali prije početka sastanka, svi ružni elementi ljudske sebičnosti. I ti se grozdovi bacaju u veliki tijesak za vino
Božijeg gnjeva. I to je, dragi moji, značenje sadašnjeg vremena nebolje, kakvog nikada nije bilo otkako postoji nacija. Vidimo početke ovog drobljenja u tijesku Božijeg gnjeva. I imamo nadu iz toga. Kako nadu? Da će Bog, budući da mrzi svaku nepravednost, dovršiti dijelo oslobađanja zemlje od svega što je pogrešno. I kako je to lijepo izraženo u Malahiji 4, redak 1. Jer evo dolazi dan, žarit će poput peći. I svi oholi, da, svi koji čine zlo, bit će kao strnjika. Dan koji dolazi, spalit će ih, govori Gospod nad vojskama, da im neće ostati ni korijena, ni izdanka. Amen. Amen. Evo neka Gospodin doda sve blagoslov na misli koje smo razmatrali. I sada ćemo imati himnu i toga ćemo zamoliti svoju ružicu za zaključnu molitvu nakon himne. Na tvojoj istini, na tvome srcu velikome.
Molimo te u ime Tvoga Sina Isusa Hrista da nas blagosloviš i da nam uvijek držiš svjetlo na našem putu kojega tama obavija sa svih strana. Molimo te, blagoslovi našeg brata Miroslava koji je pred nama kao pravi stražar koji nas čuva i vodi nas u Tvoju veliku milost. Molimo te, neka se vrši Tvoja sveta volja. Svako upozorenje kada oče osjetiš da nas napada zlo ili tama, da već lutamo, molimo te, pošalji nam Duha Svetoga da nas sačuva. Hvala ti, Oče, oprosti i izvini na uvredama svima koji ti se nanosile. Jest, grešni smo, ti, Oče, znaš, ali znaš i naša srca. Hvala ti što nam omogućuješ naše sastanke da te slavimo. To sve činimo tebi na slavu da ti se zahvalimo. Pa te molimo u ime Tvoga Sina Isusa Hrista da nas i dalje čuvaš i vodiš. I hvala ti, Oče nebeski. Amen. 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 Ne smije biti zvučnik blizu. Ne, ne, ne smije šta mu prema. Daleko, ne daleko. Da, da vidim da je šta, moramo se navrstiti.